Evo dok čekamo premijera Andreja Plenkovića, nastavit ćemo razgovore u studiju. Naravno, velika tema je turistička sezona koja je u svjetlu korona krize u znatno manjem obimu nego što je to bilo lani. Ipak postoje županije poput Istarske županije koja je na 50% dolazaka gostiju u odnosu na lani. Meni se u izdvojenom studiju pridružio zastupnik HDZ-a i bivši ministar turizma Anton Kliman. Gospodine Kliman, dobar dan i dobrodošli. Dobar dan i pozdrav svima. Pa dakle, evo idemo odmah se referirati dakle, na tu turističku sezonu. Vi dolazite iz Pule, dakle iz Istarske županije. Upravo Istarska županija bilježi najbolje rezultate u svjetlu korona krize. Naravno, Istra je i autodestinacija, pa i to pridonosi. Evo, kako vi ocjenjujete dosadašnju sezonu i brojke? Pa dakle, dosadašnja sezona je pokazala izuzetnu žilavost, rekao bih, pogotovo na ovim područjima. Ali kratko ću vas morati prekinuti, evo poslušat ćemo samo premijera Plenkovića i odmah se onda vraćamo razgovor. Bitnije to. Što je bilo sinoć, ne znam. Pa gledaj, ja ću ponoviti ponovo ovo što sam malo prije rekao hodajući prema sabornici. Dakle, meni se čini da je predsjedniku dosadno. Dosadno mu je očito u političkom smislu i onda u nedostatku nekakvog ozbiljnijeg aktivizma, posla, odgovornosti kreira neke teme koje smo ovdje apsolvirali u Saboru. Sabor zna na temelju kojeg zakona postoji stožer civilne zaštite, vlada ga je oformila, stožer radi. Ako itko misli da bi to što radi stožer trebalo raditi Hrvatski sabor, onda taj stvarno po uzoru na ove iz Mosta ne zna ništa o tome što je operativni rad, a što je zakonodavni rad. To je čak takva vrsta mikromanagementa da ga ne može raditi ni vlada. Ja sam sretan da ne moram svaki dan kao predsjednik vlade se baviti najsitnim detaljima koje radi stožer, ali to ne znači da sve što oni rade mi ne nadziremo. Dakle, ta je stvar rješena. Ako neko ima pravni problem, ima ovdje Ustavni sud, nekada podnesak, vlada je odgovorila na ne znam koliko točno podnesaka i Ustavni sud će donijeti svoj stav. I točka, čovjek je dosadno. Jeste li vi osobno razgovarali s predsjednikom na tu temu ili samo ovako pitanje? Jesam i ne slažem se sa onim što on govori, to smo pokazali ovdje cijeloj oporbi. Dakle, ja ću još jedan put podsjetiti. Dakle, ova priča je krenula negdje, ne znam, treći mjesec otprilike. Dakle, u trećem mjesecu imate oporbu koja ne zna što će. Nema nikakav konkretan doprinos, ide problematizirati ustavnost aktivnosti stožera, ide slat snimke praznih ormarića po bolnicama i glumiti da su neovisni liječnici, pa onda kreirati atmosferu, nemamo zaštitne opreme, pa onda ne imati nikakva rješenja za pomoć gospodarstvu. Mi, za razliku od njih, napravili stožer, spriječili brzinu zaraze, osigurali zaštitnu opremu i dali pomoć gospodarstvu, privatnom sektoru bez presedana. Ljudi rade. Hrvatska funkcionira. Država funkcionira. Državne službe funkcioniraju. Javne službe funkcioniraju. 600.000 ljudi dobilo plaće. 100.000 ljudi premostilo. Namjerno, još jedan put ponavljam, išli na izbore baš 5. srpnja, kad je intenzitet ovakvih bolesti, kao što je COVID-19, najniži. Manje je smrtonosan nego što je to bio u zimskim mjesecima. Održimo izbore. U 18 dana, isto se to nije dogodilo na hrvatskoj političkoj sceni, formiramo i parlamentarnu većinu i vladu i radimo. Radimo do kraja 7. mjeseca. Zakon o obnovi Zagreba tu, u međuvremenu ušli u europski tečajni mehanizam 2 i nakon toga još završili Europsko vijeće i donijeli ovdje, sad tumačimo kako i zašto i na koji način ćemo iskoristiti 22 milijarde eura iz višegodišnjeg financijskog okvira i plana gospodarskog oporavka, odnosno programa gospodarskog oporavka EU iduće generacije, sljedeće 4 i 7 godina. To je ono što vlada radi, to je ono što mi radimo, ono čemu posvećujemo svaki sat, minut, dan, vikend, noć. Ne tražimo odmora. I tu je ta ključna razlika. Oni koji se bave problemima, da bi ih rješavali na korist hrvatskih građana i oni koji imaju vremena i traže neke sitne detalje, tipa intervencije zastupnika Bauka, je li stop COVID-19 obavezan ili nije, ili mene briga možda, ili imam vremena u životu, tko što kome čini na mobitel. Dakle, imate banaliziranje, trivializiranje, traženje detalja i rješavanje krupnih problema. I znate što je najvažnije? Hrvatski građani to kuže. Ljudi to vide. Ljudi su išli na izbore i izabrali su nas.
Nisu izabrali SDP, kojeg smo pobijedili košarkaškim Baukovim rječnikom, on je moj bio sudac. 25 razlike smo ih dobili. Nisu izabrali ove iz Mosta, koji stalno vrijeđaju druge. Neki su to radili prije kao kolumnisti, pa im nismo ništa mogli reći. Sad će svaki put dobiti direktan odgovor. Direktan politički odgovor, pa nek plaću ovdje. Nek svaki put, samo sekundu, neka plaću koliko god hoće. Veselim se plakanju ljudi koji su godinama vrijeđali nas u politici, sad će dobiti odgovor. Svaki put, pa nek plaću i nek se žale kome god hoće. Kada ste razgovarali to s predsjednikom? Više puta. Više puta smo razgovarali i ne slažemo se. Složili smo se da se ne slažemo. Ali to su posljednji put. Pa nije to bitno. Ali kad kažete da je predsjedniku dosadno, da ima vremena, je to govori o funkciji predsjednika, cijel same toj funkciji, ili da predsjednik ne radi dovoljno koliko bi mogao? Pa dajte ga malo propitkujte. Znači, on od kad je krenuo, ja poštujem povjerenje, poštujem stav hrvatskih građana koji su ga izabrali, ali ajmo malo vratiti film. On je dao neku prisegu. Što se dogodilo nakon toga? Imao je atipičnu inauguraciju, mi smo je poštovali. Došli smo, bili smo tamo, pokazali poštovanje. Baš onako kako treba, kako smo u krajnjoj liniji politički formirani i odgojeni, ako hoćete. Onda smo vidjeli neke njegove poteze koji su malo drukčiji. Vidjeli smo odlazak iz Okučana dok svira hrvatska himna. Onda smo vidjeli minimiziranje, minoriziranje i nesudjelovanje, osim ujutro na Mirogoju, bilo koje aktivnosti na Dan državnosti. Ništa. To je bilo sve. Ništa. Osim toga što je bio zajedno s nama na groblju. Je li to točno? Je. Onda smo imali ovu činjenicu da čovjek nije došao na inauguracijsku sjednicu Hrvatskog sabora. Ok, i to smo doživjeli kao njegov odabir. Onda nismo znali ni vi ni mi jel neko glasa ili ne glasa na izborima za Hrvatski sabor, a šef je država. Onda smo čuli takve kvalifikacije o Kninu, koji je za Hrvatsku važan grad. Za svakog građanina, ne samo za Kninjane, ne samo za hrvatske branitelje, nego za sve vas, i za mene i za njega. Da je to što, neki mali grad ili kako ga je već nazvao, neću ga ni citirat, koji ima što, tvornicu šarafa i željezničku stanicu. Pa tu se mi razlikujemo. Tu se mi politički razlikujemo. Ono što govorim sada, govorim vrlo namjerno, svjesno, jer slušam sad, već sam se već kumuliralo 5 mjeseci, slušam i pratim te poteze. I važno je da javnost to vidi. Znači, imate vladu koja radi, koja se trudi, koja se bori, koja svaki dan svim svojim segmentima i svakim i najmanjim angažmanom želi pridonijeti rješavanju problema. Imate nekoga koji ima objektivno više vremena, manje ovlasti, i koji ima ovakav track rekord u 5 mjeseci. Pa nek malo neko to propitkuje. Ono što sam još rekao da insistira, da ste vi insistirali da se zapravo sve održi, kako govorimo o Ruji, kako rekao na odboru, a ne na tvrđavi, što je bila njegova intencija. Nemam pojma o tome. Dakle, prvo, on osobno nije sudjelovao ni u čemu. Jer on, kao ni ja, nismo članovi organizacijskog odbora. Članovi organizacijskog odbora su neki drugi ljudi koje delegira on ili smo delegirali mi iz vlade. Postoje epidemiološke preporuke, meni je sve jedno. Možemo ići svi na tvrđavu pa da se skupimo nas 1000 gore, da budemo jedan do drugoga na 35 stupnjeva i da stojimo jedan drugome otprilike 10 cm i da međusobno si dišemo i pušemo nakon penjanja uskim stepenicama, ili ćemo biti u epidemiološkoj formaciji na trgu. Dakle, ta priča i problematiziranje tvrđave ili trga, to smo već imali od nekih drugih aktera prije 2 godine. Ta priča ne stoji. Ona jednostavno ne stoji. I to pabirčenje, puštanje, brifiranje, spinjanje, meni je toga, vjerujte mi, nakon 4 godine do ovdje. Ide mi na živce, onako iskreno mi ide na živce. Ne da sam nešto ljut ili nervozan, ide mi na živce jer su to trivije, banalne stvari. Postoji vlada koja poštuje državu, koja poštuje svoje građane, koja poštuje svoje svetinje, a to su blagdani poput Dana domovinske zahvalnosti, Dana hrvatskih branitelja i Dana pobjede. I mi ćemo to napraviti na onoj dostojanstvenoj razini na kojoj treba. I nema tu nikakvog spora. Okay? Možemo samo tako vratiti na stožer. Možete. Jedno pitanje koje se povlači nakon djelovanja stožera je da li su svi građani Republike Hrvatske jednaki pred zakonom, da li vrijede ista pravila za sve. I sad ne zanima što vi kao pravnik mislite u jednoj konkretnoj situaciji je vodi u Saboru. Mi novinari imamo modu, evo koja je ono papira, malo u kaminu.
da smo dužni poštivati odluke stožera i obvezni smo nositi maske, obvezni. Dobro. U istom tom prostoru fizičkom saborski zastupnici proizvodno mogu pružiti od predsjedništva sabora, jer je to, možete i ne morate, na vama nema obveze, postoji preporuka. Jesu li novinari i saborski zastupnici u ovom konkretnom slučaju jednaki pred zakonom? Na koga vi mislite? Na zastupnicu Vučemilović? Ne, pardon, na zastupnicu Krišto? Ne nužno na nju, dakle. Nego na koga? Uče je to komunicirao predsjednik sabora, dakle, jedni su dužni, drugi mogu sami odlučiti, preporučuje se da nose, ali nisu dužni, dakle, a isto su pravila ovih. Ne znam koja su točno pravila za sabor, sad sam pažljivo slušao predsjednika Hrvatskog sabora koji je rekao da je u sabornici vrlo jasna preporuka da svi zastupnici, svi koji su fizički tamo nazočni, nose maske. I upozorio je jednu zastupnicu koja tu masku nije imala. Ja se ispričavam, pogriješio sam da ne bi gospođa Vučemilović mislila nešto loše. Mislim da je to gospođa Krišto, sjede mi blizu, još se familiariziram sa novim rasporedom u sabornici. Nije dobro da ne slušaju te preporuke. Ne znam, vi ne nosite masku zato što glumite nju pa inzistirate na tome ili što? Ne, sam zaboravio i nema razli. A, okej. Okay. Dobro, nabavit ćemo. Samo da različite riječi. Obveza i preporuka. Vi kao pravnik ste sigurno svjesni da su to dvije različite riječi. Pa jesu, ali vi ste mi na tragu ovih koji se bave tim nekakvim cizeliranjima detalja, što je okej. Okay. Ključ je u tome da budemo odgovorni. Ako ćemo biti odgovorni, manja je šansa da se zarazimo. Ako ćemo biti lepršavi, nestašni, nehajni, neozbiljni, veća je šansa da se zarazimo. Ne znam zašto se vraćate. Sjećate se na situacije kad je čovjek u vlaku pred djetetom zaskočen od strane policije, de facto grubo priveden, da ne govorim sve što se sve dalje tražilo. Čini se da je zapravo siva zona dosta velika i neki traže da se ta siva zona jasnije definira. Je li to zaista toliko loše, je li to zaista toliko, ne znam, suvišno, to bi moglo zaista biti neka elementarna demokratska pitanja kada govorimo o slobodi građana i njegovim mogućnostima kretanja, ponašanja i tako dalje. Znate šta, ja sam vam common sense pravnik. Zdrav razuma nalaže. Ako idete u one okolnosti, one prostore, one situacije gdje vam je pametnije da slušate nekoga ko je ekspert, nego da se ponašate kao branitelj svih sloboda prava čovjeka koje ja apsolutno podržavam. Pa vi onda izaberite što hoćete. Pa imali ste malo prije mogućnost podnesti o ustavnom sudu vezano i za rad stožera i klikova, jedan već je podnosta tih ustavnih službe na ustavnom da. Sudu. Brine u vas da bi se moglo na kraju sve odraditi da ide na teret države. Gledajte, ljudi postoje koji daju neke podneske, mi kao vlada odgovaramo i tumačimo, Ustavni sud će odlučiti. Nije na meni da ni prejudiciram, ni komentiram što će raditi Ustavni sud. Vezano sa obilježavanjem Oluje, da li su se vodili konkretni razgovori o tome da gospodin Milošević dođe u Knin, ali da netko kao predstavnik vlade ode u Dubrovnik? Kad dođe vrijeme, reći ću vam sve o tome. Ima li još nešto? Pa doći će brzo. Ima li ko da plače ovdje od ovih plačljivaca gore, isključivih? Nema niko. Pa na ove iz Mosta, na koga? To su najveći plačljivci. Ne, među vama, ne. Mislim na Mostovce koji plaču. Ne znaju ništa, vrijeđaju druge i plaču. I licemjeri. On the record. Svaki put, kad god dođem tu, a dolazit ću često. Ne znaju ništa, plaču, vrijeđaju i licemjeri. Čim se da ostaje kako pogađa? Ne. To toliko naglasi. Normalno da moramo to naglasiti. Mene ništa ne pogađa. Malo ko ima voliko strpljenja, tolerancije i snage sve ovo skupa nositi. Imam za još koliko god hoćete godina, 10 ako treba, ali ću svaki put govoriti ekipi koja vrijeđa druge, koja je isključiva, koja stvara netoleranciju u društvu, koja o temi o kojoj se govori ne zna ništa, onda kad im se odgovori, plače. Ovako rone suze, velike suze, krokodilske suze, plaču, naricaju, teško im je. Duševna bol. To je dobro za saborske zastupnike. Bog. Evo, čuli smo premijera Andreja Plenkovića. Gospodine Kliman, vas sam već najavila. Idemo odmah prokomentirati ovu njegovu izjavu, pa ćemo onda na ove turističke teme. Dakle, vrlo otvoreno je rekao da mu ide na živce predsjednik Milanović i njegovo, kako on kaže, cizeliranje detalja, a za Mostovce je rekao da su plačljivci najveći u saboru. Pa dobro, gledajte, mi koji smo, ja sam jedno vrijeme kratko radio izvršnoj vlasti,
I kada se trudite svaki dan rješavati životne probleme građana i države, a dolaze trivialne primjedbe sa strane, lagana podbadanja, pokušavanje stjecanja nekih zaista jeftinih političkih problema, i kada se usporedi jedan ozbiljan rad vlade, vlade koja je izvukla, rekao bih, do sada državu iz krize, izvukla je radna mjesta, preko 600.000 radnih mjesta je subvencionirano, odnosno plaćeni su porezi i doprinosi i plaće do 4.000 kuna. Kada se je dobro othrvala ovoj krizi, u ovoj korona krizi, mislim da zaista čovjeku dođe na vrh glave kada mora odgovarati na takva pitanja, takva podbadanja, i apsolutno razumijem tu reakciju predsjednika, ne zato što je moj predsjednik stranke ili zato što je moj predsjednik vlade, ali zaista uz jedan veliki trud kada dobivate takve, rekao bih, strelice koje apsolutno nemaju apsolutno nikakvog rezona, onda mogu razumjeti takvu reakciju, i njegova reakcija je opravdana. Dobro, evo sada se doista otvorio taj rat na relaciji premijera Plenkovića i predsjednika Milanovića, budući da je Plenković vrlo oštro odgovorio Milanoviću. Podsjetimo, Milanović uporno kritizira da vlada stožerokracija, odnosno da rad stožera nije usklađen sa Ustavom i da bi tu ulogu trebao preuzeti Sabor i dvotrećinskom većinom donositi odluke koje se tiču kretanja građana, prava i sloboda itd. Ja bih samo poručio predsjedniku Milanović, ima preko puta ono što je rekao i predsjednik, Ustavni sud, nek se obrati Ustavnom sudu pa nek postavi to pitanje, dobit će odgovor veoma brzo i prema presudi Ustavnog suda ćemo se svi ponašati. I ovo su samo prepucavanja na dobivanju, ne znam iz kojih razloga, na nekoj snazi, i mislim zaista ono što je rekao i predsjednik da mu je malo dosadno na Pantovčaku, pa se izmišljaju apsolutno nekakva pitanja koja ne stoje. Meni je bitno kako se vlada ponijela u ovoj krizi. Mislim da je sve dobro. Mislim da se kriza vodi u izuzetno dobrom ozračju. Nadam se da ćemo se tako othrvati i u ovom sljedećem razdoblju. I evo, ne bimo imali, nastavit ću na ono što ste me pitali prvo, ne bimo imali ni ovakvu turističku sezonu, pogotovo u ovom sjevernom dijelu gdje je dominantna autodestinacija, da smo se igrali prebacivanja loptice sa Pantovčaka na Banske dvore, da nije vlada zauzela jasan stav i da stožer nije odradio jako dobar posao. Evo, samo kratko prije nego se opet vratimo na Istru i te turističke pokazatelje, vrlo oštre strelice premijera i prema Mostu. Vi ste bili u toj vladi u kojoj je bio i Most, jel tako, 2015. Imate li vi takvo ogorčenje spram Mosta? Vidimo da poprilično premijeru Plenkoviću zastupnici Mosta idu na živce. Ja ću vam samo reći jednu riječ, odnosno jednu rečenicu. Ne ponovilo se. Šta, suradnja HDZ-a i Mosta? Gledajte, to je bilo. Pa da, gledajte, čim vam se vlada raspadne, šta ćete dramatičnije od toga? I tada smo bili... Vlada je rušio HDZ, ne? Pa nije rušio vladu HDZ. Dakle, uvjeti su bili jednostavno tako, kao što se postavili uvjeti bili i zadnji puta kada je praktički prestala suradnja između HDZ-a i Mosta. Na dnevnoj bazi je to bilo ucjenjivanje, tjeranje neke svoje pravde, preodgajanje samo HDZ-a kao stranke, pa i pojedinih dužnosnika u stranci. Jednostavno, ta atmosfera rada je nemoguća. Nemoguća. I u tom smislu razumijem što je rekao predsjednik, i kod nas je to bilo veoma slična priča. Jednostavno se nije moglo. Po drugi put se probalo, pa se opet nije moglo. I evo, to jedno dociranje, to jedno pokušaj preodgajanja čitave političke scene sa naglaskom na HDZ, to je jedan modus operandi Mosta, i evo, nije se pokazalo efikasnim, niti će se ikad pokazati. Dobro, dva puta je očito bilo dovoljno, trećeg vjerojatno neće biti. Mislite onda da u ovoj konstelaciji snaga gdje su manjinski partneri strateški partner HDZ-u, da će vlada funkcionirati puno bolje? 100%. Dakle, to su partneri koji su pokazali u ovih zadnje tri godine da se kvalitetno radilo i da se je uspjelo odgovoriti na sva otvorena pitanja u društvu, u gospodarstvu, i ne vidim razloga zašto vlada ne bi bila stabilna sve ove četiri godine. A evo, samo još to kažete na ovu opasku Nine Raspudića da bi bilo dobro da Krunoslav Capak ispiše, odnosno naloži samoizolaciju gospodinu Miloševiću i Pupovcu.
pa da ih tako riješi tog tereta i pitanja hoće li ići u Knin na proslavu obljetnice Oluje? Tipičan mostovski žargon. Pokušava se dobiti na jednoj, rekao bih, ozbiljnoj temi jedan jeftini politički poen. To nije, dakle, to ono što je rekao i premijer, nije to kolumna, ovo je politička pozornica na kojoj se mora jako dobro mjeriti riječi, koje su težine i koju poruku nose. To nije zdrava poruka za jedan normalni život i suživot u Hrvatskoj. Dobro, po vama, trebaju li ove godine Milošević kao potpredsjednika, Pupovac kao predsjednik SDSS-a po prvi puta doći na tu proslavu obljetnice Oluje, sad je jubilarna 25. U svakom slučaju bi trebali smoći snage i prelomiti tu političku to političko pitanje i doći u Knin. Mislim da bi to bilo zdravo za hrvatsko društvo i jedan novi impuls za jedan novi politički dijalog na cijeloj političkoj sceni u Hrvatskoj. Da se možda neki višegodišnji zapravo prijepori i time zaustave. U tom kontekstu, bili onda netko od predstavnika vlasti treba otići u Grubore. Naime, Milorad Pupovac je, njegova prva reakcija je bila na pitanje ide li u Knin, da on ide u Grubore. Gdje su stradali srpski civili? Dakle, ne treba to gledati u uzajamnosti posjeta u Knin pa u Grubore. I predstavnici vlade su i prije dolazili na mjesta stratišta gdje su stradali hrvatski građani i mislim da će se znati to dobro izbalansirati u ovim sljedećim danima. Dobro, gospodine Kliman, idemo se malo dotaknuti dakle i tih turističkih tema. Otvorili smo dakle sa Istrom koja prednjači po broju turista na razini od 50% dolazaka u kontekstu i europskog novca, dakle iz višegodišnjeg financijskog okvira i fonda za oporavak te 22 milijarde eura. Što je potrebno još učiniti kako bi se i ova iduća sezona izvukla, jer koronavirus neće nestati samo preko noći? Dakle, ovaj dio sezone što se tiče sjevernog dijela države ima, reći ću to tako, pozitivne brojke u odnosu na očekivano. To su brojke koje se mjere u postocima u odnosu na prošlu godinu otprilike 50-60% i to su jako dobre brojke. Međutim, one nisu dovoljne za održavanje same poslovne aktivnosti nakon sezone. To su brojke koje će dati malo zamaha da tvrtke malo lakše prodišu. Ali isto tako moram reći da će trebati isto jedna intervencija vlade u zimskom periodu i u to očekujem apsolutno. U to sam potpuno siguran. Vlada prati stanje na tržištu, vlada prati što se događa u sektoru i ona će znati dobro reagirati. Jako je bitno da se održi kondicija, dakle, turističkih tvrtki na tržištu, da ne izgubimo kvalitetu, da ostanemo prisutni na tržištima i da se znamo ponuditi u pravom trenutku, a taj pravi trenutak će doći, vjerujte mi, tamo negdje za Uskrs sljedeće godine. Imamo dobre najave, čitamo svi po portalima i sa velikim iščekivanjem očekujemo implementaciju cijepiva, dakle, protiv koronavirusa. U onom trenutku kad se to dogodi, živno će i turističko tržište na svjetskoj razini, a isto tako i avioprijevoznici, gdje će puno olakšati i ovim našim južnim županijama da lakše prodišu, kao što smo mi evo na sjeveru prodisali kao autodestinacija još ove sezone. Da, tako je. Istra kao autodestinacija ima tu sreću da ipak ima više gostiju. No što će se zbivati s Dalmacijom? Dakle, taj jug Hrvatske možda doseže 10, 15, 20% dolazaka turista u odnosu na lani. Prilično loša situacija. Da, nije situacija bajna. Dakle, u odnosu na sjever Hrvatske se zaostaje sa bookingom. To su pretežito, dakle, ispod Zadra dolje su pretežito aviodestinacije i tu je stanje puno kompliciranije nego na sjeveru. Kao što sam rekao prije, ja znam i siguran sam da će vlada reagirati na pravi način, olakšati ove zahtjevne mjesece turističkim radnicima, kao i u privatnom smještaju, tako i u ovom komercijalnom smještaju u smislu velikih tvrtki
koje nude sadržaje i ležajeve na tržištu, i naći će se tu model da svi zajedno skupa preživimo i da dočekamo u kondiciji sljedeću godinu. Da, naime, turizam čini 20% udjela u BDP-u i iznimno je važan za hrvatsko gospodarstvo. Ako ne budu te turističke brojke ni u budućnosti dobre za Hrvatsku, u svakom slučaju neće biti dobro. Ma ja mislim da ćemo svi zajedno pregrmiti ovo teško razdoblje. Zato nam daje zapravo i ovo što je i predsjednik vlade ispregovarao, dakle, ovih proteklih dana u Briselu, daje nam jedan veliki optimizam da ćemo svi zajedno sa što manje stresa ovo razdoblje pregrmiti, i u to sam potpuno sam uvjeren. Imamo veliko razumijevanje i samih turističkih radnika, ali i aktera u vladi. Ja se nadam i znam da će se sigurno naći najbolje rješenje da svi zajedno dobro dočekamo i spremni dočekamo sljedeću turističku sezonu. Evo, kada je riječ o spajanjima ministarstava, turizmu se pripojio sport. Što kažete na tu sinergiju turizma i sporta? Je li to dobra ideja? Hoće li to polučiti rezultate? Hrvatska doista jest u svijetu prepoznata po iznimnim sportskim rezultatima. Da, to je, rekao bih, za turističke prilike dobar promotor hrvatskog turizma. To su globalno poznati, globalno poznate osobe u segmentu dnevne izloženosti medijima, nogometaši, košarkaši, ne znam, sve ono što čini poznatim i sportaše. Oni mogu biti dobri promotori i jesu bili dobri promotori Hrvatske općenito, a posebno hrvatskog turizma. Mi jesmo prepoznati kao zemlja prirodnih ljepota. To je jedan od naših najjačih aduta i sportaši mogu silno doprinijeti našoj promociji u Europi i u svijetu, i to su do sada činili uz jedan koordinirani sustav gdje se to može posložiti kroz Ministarstvo turizma. To može dati još bolje efekte i bolje rezultate. Moramo biti svjesni da nitko ne dolazi u Hrvatsku samo zbog sportaša, ali oni mogu biti dobar promotor naših prirodnih ljepota, kvalitete koje nudimo kroz turističku djelatnost, i u svakom slučaju dobar potez. Još da vas pitam, jesu li se ugostitelji, hotelijeri, iznajmljivači apartmana prilagodili ovoj situaciji? Nekako se čini da su te cijene i dalje visoke bez obzira što je broj turista znatno manji. Jesmo li se, odnosno je li se taj sektor prilagodio toj krizi i omogućio možda nižim cijenama da više makar domaćih turista dođe? Ne čini mi se baš da je tako. Pa ne znam gdje ste gledali cijene. U Istri nije bilo baš posebnih razloga da se drastično smanjuju cijene samih apartmana, ako na to mislite, jer je popunjenost relativno dobra. Pogotovo su tražene i dobre cijene drže kuće za odmor. To je, evo, zbog ovih situacija sa samom pandemijom sasvim razumljivo. Apartmane isto relativno dobro drže cijene. Bile su nekakve korekcije, mora se priznati, ali ne tako velike kao što su neki očekivali da će biti. A čujte, u Dubrovniku ili negdje gdje avio destinacije možete cijene stavljati i na najniže razine, ali ako ne funkcioniraju letovi, ako nemate konekcije sa zemljama iz Europe, što će vam onda i niske cijene kada ne bi ni pomoglo. Dakle, ovdje je veoma jasno koje regije u Hrvatskoj će biti dobitnici ove godine. Sve zajedno, ja sam uvjeren da ćemo biti možda i dobitnici turističke sezone na Mediteranu, što kažem, dobra je priča za sljedeće sezone. To ništa ne znači, da se mi razumijemo. Svi akteri na turističkom tržištu će veoma agresivno krenuti u sljedećem periodu, pogotovo kad se implementira cjepivo među građanstvo, agresivno krenuti na tržište. To će biti jedna oštra utakmica, i tu ćemo se morati pokazati kao zaista kompetentni i ministarstvo i država, da se možemo oduprijeti svim napadima koji će biti i u medijima i na tržištu. Svjedoci smo i sami da što se dešava i koliko je bilo fake newseva, i sada su fake newsevi negdje na nekakvim portalima, u nekakvim novinama prema Hrvatskoj, a što će biti kada počne ta utakmica za preživljavanje nakon sljedeće godine, možete misliti. Dakle, da, moramo biti jako kompetentni, ozbiljni da i pripremati se tako. Pa da, sjećamo se, i u Njemačkoj se vodila kampanja da Njemci ne dolaze u Hrvatskoj
Hrvatskoj zapravo su sve zemlje zauzele stav da ljudi ostaju unutar svojih granica i da tu troše novac, da zapravo ne putuju, a bilo je i kampanja usmjerenih prema Hrvatskoj da se baš ciljano u Hrvatsku ne ide. Točno, točno. Dakle, mi moramo razumjeti da ćemo se morati sami brinuti o sebi, morat ćemo imati jako dobru koordinaciju između svih ministarstava, pogotovo oni koji se bave distribucijom informacija prema emitivnim tržištima, a to je Ministarstvo turizma, Ministarstvo vanjskih poslova, Hrvatska turistička zajednica kao organizacija koja se bavi brendiranjem i Hrvatske kao turističke destinacije. Dakle, jedan ozbiljan pristup, rekao bih, strateški se moramo tu postaviti, bez vlade normalno u cjelini neće biti to moguće, ali mislim da imamo komparativnih prednosti da opet dobro krenemo u 2021. godinu i da ostvarimo rezultat koji će nas nositi dalje puno, puno lakše nego što je bilo ove 2020. godine. Tu u svakom slučaju će sigurno pomoći sredstva koje su ispregovarana u Briselu da dočekamo u kondiciji sljedeću godinu. Gospodine Kliman, da, evo uz te želje da budemo u kondiciji za iduću sezonu, završit ćemo ovaj razgovor, a vama puno hvala na gostovanju. Hvala vama.